Upozoravaju istarski laburisti. Kao primjere navode prijedlog novog zakona o regionalnom razvoju i raspravu oko uređenja prostora Pulskog Muzila. Muzil je postao slučaj jer smo došli u situaciju da jedna politička struja ili klika može odlučivati što će s tim prostorom biti za 60 godina unaprijed, kažu laburisti. U civiliziranim zemljama praksa je drugačija, pa predlažu da se raspiše jedan međunarodni natječaj da bi se ponudila najbolja rješenja za taj muzil i da se formira jedna komisija ili neko tijelo koje bi zajedno sa građanima i sa gradskom vladom, znači jedno tijelo kojem bi sudjelovali aktivno i građani i gradska vlada, odlučilo što će biti sa tim muzilom. Po istom principu, smatraju laburisti, državni vrh stvara zakonsku podlogu za buduće prekrajanje Hrvatske. Donese li se novi zakon o regionalnom razvoju kroz sustav planskih regija, to će samo usporiti gospodarski i kulturni razvoj Istre. Imat ćemo župana, imat ćemo županijsko vijeće, nećemo imati nikakva prava odlučivanja, a decentralizacija je sve samo ne to što nam se sada nudi. Laburisti se ne slažu ni s novom podjelom gradova na velike urbane aglomeracije i gradove s više od 35.000 stanovnika. Imamo razloga vjerovati i da bi u takvom ustroju urbana aglomeracija Rijeke obuhvatila cijelu Istru, upozoravaju laburisti. Na izbornoj konvenciji gradske organizacije